odnos vjere naspram osoba sa invaliditetom ili osoba s poteškoćama u razvoju, kada se govori u tom segmentu, mi zaista moramo dati jedan veliki dio sebe i veliki dio senzibiliteta uključiti kako društveno, tako i pojedinačno prema osobama s invaliditetom. Ja sam evo direktor servis centra, ali sam i roditelj djeteta s poteškoćama u razvoju, tako da veoma mi je poznata ta tematika i veoma mi je poznat odnos društva prema tim osobama. Nažalost, ne možemo se pohvaliti time da smo baš, kako da kažem, uspješni u tome, govorim u globalu kao društvo. Međutim, evo mi kad razgovaramo sa roditeljima, kad razgovaramo sa osobama s poteškoćama u razvoju, konstantno imamo jedan dio koji se zove osjetljivost ili osjećaj prema tim porodicama, ja ću reći, zato što mi se ovdje bavimo i porodicama, kompletnim porodicama osobe s invaliditetom, tako da vjerujte da roditelji dolaze u jednu fazu dobivanjem djeteta, evo reći ću, ili osobe s poteškoćama u razvoju, dolazi u jednu situaciju gdje dolazi često do rastava brakova, do, nažalost. Međutim, to se ne bi trebalo i ne bi smjelo se dešavati, jer postavi se pitanje kako se odnositi prema tom djetetu, kako živjeti taj život sa osobom ili djetetom u porodici. Ali nikad nismo svjesni, bar u onim prvim momentima, Allahove milosti prema toj porodici, Allahove milosti prema tom samom djetetu ili osobi. Recimo, često se dešava da roditelj kaže da padaju, da su psihički nestabilni. Ja često postavim pitanje roditelju, a dobro, a jesu ti ili jeste li vi svjesni u kolikoj ste vi prednosti naspram porodice u kojoj su tipična djeca, znači bez ikakvih smetnji u razvoju. Pa uvijek se nekako baziramo i gledamo onaj segment teškoću, problem, šta dijete ne može. Međutim, hajmo malo gledati šta ti osobe ili djeca, šta oni mogu. Znači, to nam je cilj, da izvučemo iz osobe onaj njen kvalitet, ono njeno šta ona može. Recimo, ja često kažem roditeljima, pa jeste li vi svjesni da vi u porodici imate meleka, anđela? Znači, vi ste u prednosti naspram porodice koja ima tipično dijete, u smislu, vi u svojoj kući, domu, stanu, kako hoćete da nazovemo, imate meleka, anđela, imate čistu dušu, bezgrešnu dušu, imate priliku svaki dan da tu osobu ili dijete poljubite, zagrlite, da se družite 24 sata sa tom osobom. Pa kolika je ta milost Allahova, koliko je to nešto što je zaista ogromno. Hajmo gledati malo tu stranu. Znači, Allah vam na jednoj strani možda je nešto uskratio, ali vi ne znate da je u tome hajr.